Ovaj video pokazuje neke od mogućnosti skripta semafora. Semafor je dodatak za korpus koji dolazi s verzijom RC2020. Ova skripta omogućava promjenu karakteristika elemenata na drugačiji način nego što to korpus inače radi. Kao prvo, prozor skripta je smješten u gornjem lijevom dijelu ekrana i odmah je vidljiv. Nema potrebe za traženjem u desnoj traci s alatima. Prozor se može pomaknuti na neko drugo mjesto ako nam to više odgovara. Oznake dimenzija, položaja i smjera su u bojama osi. Te boje imaju strelice selektiranih elemenata. Tako se lakše može vidjeti u kojem smjeru se mijenjaju dužina, širina i visina. Također, odmah se vidi u kojem smjeru pokazuju x, y i z. Na primjer, ako želimo hladnjak pomaknuti u smjeru crvene strelice, promijenit ćemo vrijednost crvene oznake za koju sada vidimo da je to x. Došli smo do prve funkcije semafora. To je pomicanje elemenata. Recimo da želimo pomaknuti hladnjak malo u desno. Možemo kao inače upisati broj koji označava x poziciju. U tom slučaju trebamo izračunati novu poziciju. Ako je trenutna pozicija 3070 mm, a element želimo pomaknuti 3 cm u desno, jednostavni račun kaže da nova pozicija treba biti 3100. Nije previše komplicirano, ali može i puno jednostavnije. Klikom na plus 10 ili minus 10 možemo pomicati element lijevo i desno za 1 cm. Bez pretjeranog razmišljanja ili računanja. Za fini pomak koristi se plus 1 i minus 1 koji pomiče za 1 mm. Isto tako, plus 100 i minus 100 će pomicati element za 100 mm. Ono što radimo je relativni pomak. Možemo ga koristiti i za više elemenata zajedno. To je naročito korisno ako elementi nemaju jednaku početnu poziciju. Pokazat ćemo to na primjeru visećih elemenata. Većina visećih elemenata u ovom projektu ima y1510. Viseći element iznad nape ima y1870. I na kraju stropna ploha ima y2230. Ako ih sve zajedno želimo podići za 5 cm, dovoljno je da sve selektiramo i na semaforu 5 puta kliknemo na plus 10 za y. Ova radnja koja je trajala nekoliko sekundi, bez semafora bi trajala 10 puta duže. Osim relativnog pomaka elemenata, sa semaforom možemo raditi i relativnu promjenu dimenzija. Recimo da sve viseće elemente želimo promijeniti tako da budu viši za 10 cm. Brže od ovoga ne može biti. Pomoću semafora možemo mijenjati i kuteve elemenata. Do sada je bilo moguće promijeniti samo y kut. Ako se radilo o 90 stupnjeva, koristila se razmaknica. A što ako želimo promijeniti neki drugi kut? Recimo da želimo napraviti kosi strop. Za tako nešto moramo učitati element koji je strop. U ovom projektu strop je već učitan. Recimo da je mjerenjem utvrđeno da je visina lijevog zida 2100, a desnog 2400. Podesit ćemo ih pomoću tipki na semaforu. Označite lijevi zid, otključite ga i promijenite mu visinu na 2100. Nakon toga ga ponovo zaključite. Označite desni zid, otključite ga i spustite na 2400. I njega ponovo zaključite da ga ne bi slučajno pomaknuli. Označite strop i u semaforu ga spustite na 2100. Prebacit ćemo se u nacrt da bi bolje vidjeli. Nakon toga mijenjajte kut Z dok se ne poravna s desnim zidom. Možemo vidjeti
da se radi o kutu od 5 stupnjeva. Ako trebamo precizniji kut koji sadrži decimale, možemo ga direktno upisati. U ovom slučaju to je 4,9 stupnjeva. Postalo je očito da nam visine visećih elemenata nisu dobre. Idemo ih na brzinu korigirati. Naravno, pomoću semafora. Obrisat ćemo stropnu plohu jer nam više ne treba. Sada ćemo redom mijenjati visine. Ako nismo zadovoljni, možemo ih korigirati tako da ih podijelimo u dvije grupe. I to je to.